Prvi uspješni MP3 player, jedan od najkorištenijih audio formata, zvao se AMP, Audio MPEG Player, a djelo je tada studenta na Fakultetu elektrotehnike i računarstva u Zagrebu, hrvatskog programera Tomislava Uzelca. Uzelac je na AMP-u počeo raditi na projektu na Fakultetu elektrotehnike i računarstva Sveučilišta u Zagrebu, a dovršio ga je za svoj diplomski rad. Pojava funkcionalnog MP3 playera na svjetskoj sceni unaprijedila je razmjenu glazbe putem interneta, omogućivši sažimanje relativno velikih datoteka u štedljivi format koji zauzima manje prostora i koji se brže šalje te preuzima s mreže. Ovaj audio format ostao je izrazito relevantan sve do danas. Program AMP bio je besplatan za nekomercijalnu uporabu i namijenjen operacijskom sustavu Linux. Ubrzo je prilagođen i za operacijski sustav Windows i nazvan Winamp, čime je stekao veliku popularnost diljem svijeta. U razvoju Winampa s Uzelcem sudjelovali su i Dmitri Bovirev i Justin Frankel. Glavne značajke Winampa bile su lako kreiranje liste izvođenja, povlačenje audio datoteka kako bi ih se počelo slušati i visoka prilagodljivost izgledom i dodatnim značajkama. Winamp je kroz nekoliko velikih i malih verzija dosegnuo broj od 90 milijuna korisnika. Iako je kroz godine izgubio popularnost i podršku, danas su izvedenice Winampa dostupne na raznim platformama poput Androida i iOS-a. Telekomunikacijski div AOL kupio je tvrtku Nullsoft i Winamp za $80 milijuna. A 1. prosinca 2013. godine Winamp je zauvijek utihnuo. Današnje generacije računalnih stručnjaka i svih onih koji su svoja računala kupila potkraj prošlog stoljeća odrasle su upravo uz ovaj mali player. S pojavom iTunesa i sve jačim open sourceom, Winamp je otišao u povijest, a softver našeg inženjera Uzelca ostavio je neizbrisiv trag u povijesti produkcije glazbe. No to nije njegov jedini svjetski poznati uspjeh. Ovaj je vizionar 2011. stvorio i računalnu igricu po imenu Unity of Command. Riječ je o ratnoj strategiji na poteze, a nakon početka distribucije postala je popularna u svijetu i priskrbila si mnoge izrazito pozitivne kritike i ocjene.